Iako je još uvijek zima, a temperature često padaju ispod ništice, u nasadima lijeske krenulo je cvjetanje. Potaknuti time, posjetili smo Zdravka Vukovića koji se bavi njenim uzgojem. On nam je za početak otkrio kako se odlučio posaditi ovo orašasto voće i koliko stabala raste na njegovu posjedu. Počeli smo prije 6 godina. Krenuli smo sa jako malom površinom, pa smo onda, naravno, sve kasnije, sve više širili, dok nismo došli do ove površine. Imamo negdje oko 2,5 hektara, malo manje, ima 2000 stabala. OPG je na supruvi, ona je nositelj gospodarstva, a ja sam samo pri pomoći u svemu. Zdravko nam je opisao i kako izgleda proces sadnje lijeske, a navodi kako je u početku najvažnije osigurati dovoljnu količinu vlage kako bi se ona primila. Prilikom sadnje važno je i paziti da 20% sadnica moraju biti oprašivači. Dodaje kako uzgoj lijeske nije niti malo jednostavan, a otkrio nam je i zašto. Sama priprema sadnje vam ide, počinje od normalnog oranja, podrivanja, kopanja rupa. Mi smo uzimali 2-godišnje sadnice, jer se tu odmah automatski prednosti 1 godinu. Sve ostalo se svodi na okopavanje, frezanje, gnojidbu, da se neko zavaravao, da se to sam posadi i da to raste. Ima tu jako puno posla oko toga, od zaštite, njege i sveg drugog. Najbitnije prilikom sadnje je da se ne posadi jako duboko. Onda od tog lješnjaka nema ništa. I najbitnije u prvima godinama da ima dovoljno vode, da se zaljeva, pogotovo u periodu ljeta, kad je suša. Ima dosta posla. Ako hoćete da bude nasad uredan i da se to kvalitetno održava, ima jako puno posla. Od košnje, zaštite, frezanja. Najveći posao je možda i najnezgodniji posao je uklanjanje izdanaka koji teraju stalno iz korijena, a mi imamo cijeli nasad u stablu. Tako da nam to onda pravi najveći posao. Isplati se u svakom slučaju saditi lijesku, jest da je puno posla i truda oko toga dok dođe do nekog roda, ali u konačnici bude sve dobro. Zima je godišnje doba kada gotovo sve poljoprivredne kulture stagniraju i čekaju proljeće, no lijeska ne spada u tu skupinu. Na njoj se i u hladnom siječnju događaju promjene. Kao što smo naveli, riječ je o cvjetanju, a Zdravko nam je otkrio kada ono počinje i završava, te što je važno u tom periodu. Trenutno je faza cvjetanja lješnjaka. I za sad odrađujemo rezidbu i čekamo dok prođe cvatnja. Kad prođe cvatnja, onda radimo proljetnu zaštitu. Cvatnja je krenula prije jedne 15 dana. Vrijeme je za sad idealno. Bitno je da nema neke velike oborina, kiše koja se pere recimo pelud. U tom periodu kad rese puste pelud, nije dobro da pane kiša. U tom slučaju nema kvalitetno oprašivanje. Cvatnja traje idućih još mjesec dana sigurno. Nova godina u nasadu uzgajivačima lijeske počinje njenim orezivanjem. Zdravko nam je otkrio zašto se odlučio biljke u svom nasadu orezivati u obliku stabla, a ne u obliku grma, te na koji se način održava i pravi taj oblik. Po meni je prednost stablo zbog obrade same i berbe i obrade sa strojevima i ukupno praktičnije nego grm. Lijeska je biljka koja je heliofit, znači ona je isključivo rodi na osnovčanima dijelovima krošnje, što znači da je najbitnije da napravite krošnju u obliku vaze, tako da svjetlost dolazi i unutrašnjost krošnje, ne samo po obodima. Trenutno ovih dana radimo rezidbu, jedino sad su malo niže temperature, pa onda ćemo sačekati da bude malo toplije. Zdravko nam je otkrio i kakvi vremenski uvjeti najbolje odgovaraju lijesci. Za razliku od drugih voćnih vrsta, lijeska jako dobro podnosi niske temperature koje joj ne smetaju čak ni sada prilikom cvjetanja. To je iznimno važno budući da su klimatski uvjeti u današnje vrijeme iznimno nepredvidivi, pa mraza često bude i u proljetnim mjesecima. Lijeska je u odnosu na druge kulture, šljivu, jabuku ili krušku, daleko odpornija na mraz. Prošle godine je bio jako veliki mraz, bez obzira na to, mi smo imali solidan prinos. Lijeska voli vlagu, ali ne voli da bude baš u nekom močvarnom predjelu. Tu ne može uspijevati. Ali ne voli ni sušu. Recimo, mi imamo problema tu u ljetu kad je 7. mjesec, onda kad lijeska naljeva jezgru, onda nam dođe suša i to nam umanji normalno i prinos i plod. Zato razmišljamo o navodnjavanju, koje će nam vjerojatno pomoći jako puno. Po pitanju navodnjavanja imamo problem, imamo lijep tu potok koji je nekad davno tekao, čak i bilo je ribe unutra, međutim
pošto su šume jako izrušene i sve u periodu ljeta nam svake godine presuši. Tada nam to predstavlja problem za navodnjavanje, to je za akumulaciju. Oborine sve manje, godine su sve lošije i sve teže je za vodu. Uz osiguravanje dovoljne količine vode, iznimno je važno i pravovremeno štititi biljke od bolesti. Zdravko kaže kako on svoj nasad štiti kombinacijom sredstava na bazi mineralnih ulja i bakra. Naveo nam je i bolesti koje se najčešće susreće u nasadima ljeske. Jedna od bolesti je recimo pepelnica, ljeskotoč, aburje lisni uši. Ljeskotoč je najveći štetnik u ljesci. Ali se uništava, moguće i mehanički uništavati. Mi radimo frezanje oko stabala. Što se tiče njege, gnojidba je tu isto jedan od najbitnijih čimbenika. Mislim da lješnjak najviše treba dušičnih gnojiva, jer vam on isključivo rodi na jednogodišnjim izdancima. Znači, što su izdanci duži, imat ćete više cvjetnih pupova. Iako isprva može tako izgledati, uzgoj ljeske nije niti malo jednostavan. Briga o ovim biljkama traje gotovo cijelu godinu i tijekom sva četiri godišnja doba. No Zdravko kaže kako njemu to ne pada teško jer mu je dolazak na svoju djedovinu koju je odlučio iskoristiti za uzgoj ljeske pravi odmor za dušu i tijelo.